Zahvaljujem se. Tražim stanku u ime kluba Možemo kako bi još jednom naglasili kako smo došli do ovog trenutka. U veljači 2023. godine Andrej Plenković najavio je takozvani lex AP ovim riječima. Vlada će krenuti u izmjene zakona o kaznenom postupku i kaznenog zakona da se ne bi događalo da informacije iz spisa izlaze van i čine političke probleme jer će to biti kazneno djelo. Međutim, kako je to Andrej Plenković napravio? Kukavički. Kukavički. Jer umjesto da je zasebno uputio lex AP u ovaj sabor, on je svoju AP krpicu sakrio iza leđa svih žrtvi obiteljskog nasilja i nasilja nad ženama u Hrvatskoj, tako da ga je podmetnuo u ovaj prijedlog zakona kojim se napokon, nakon 20 godina borbe, regulira pitanje femicida i jača zaštita žena od nasilja. Iz tog razloga i mi ovdje sa ove strane sabornice, kao i mnoge udruge koje su se za to borile, zgroženi smo činjenicom da imamo premijera koji je bio spreman trgovati na ovaj način. Može veća zaštita žena od nasilja ako istovremeno mene zaštitite od skandala i korupcijskih afera moje vlastite stranke. Eto, iz tog razloga ćemo i mi i nadam se velik dio ovog dijela sabornice izaći van i nećemo sudjelovati u onome što zovemo AP-ova krpica, u onome što se zove politika krpanja, u onome što je u konačnici kukavičluk. A taj kukavičluk dodatno ste potvrdili prijedlogom glavnog državnog odvjetnika Ivana Tudurića, takozvanog vašeg dečka, koji kolegice će progoniti Benčić, žrtve obiteljskog nasilja Benčić, i koji će progoniti novinare stanku po AP-ovoj krpici.